Dobila sam poverenje u jednoj teškoj situaciji kada je u pitanju stranka Demokratske akcije, ali ja se zahvaljujem svima onima koji su prepoznali u meni osobu da mogu odgovoriti zadatku onom koji treba za našu stranku. Mi smo evo večeras finalizirali naše izbore koje radimo već skoro 6 mjeseci, jer vi znate da smo mi proveli prvo izbore u asocijaciji mladi, asocijaciji žena, sad smo završili izbore za organe stranke i ovo je večeras finaliziranje svih tih aktivnosti. Mi večeras dobivamo ime predsjednika općinske organizacije, ime 2 potpredsjednika općinske organizacije i izvršni odbor. Ono što je važno napomenuti da je bilo jako puno dobrih, kvalitetnih prijedloga. Nažalost, broj je ograničen, tako da je samo jedan dio tih dobrih prijedloga dobio priliku da bude član izvršnog odbora. Što ne znači da nećemo svi zajedno ići na realizaciji zacrtanih ciljeva. Naš cilj je prvenstveno da vratimo povjerenje ljudi u stranku Demokratske akcije koje je dobrim dijelom poljuljano bilo posljednjih godina. Mi smo kao stranka imali, nažalost, prethodnih godina neke probleme i određene slabosti koje su nam se reflektirale na gubljenje biračkog tijela, na loše izborne rezultate. Imali smo 2 povjereništva u kratkom vremenu i to je na određen način se reflektiralo i na naše članstvo. Naš cilj je da se ponovno vratimo na pozicije i ja mislim da smo mi na dobrom putu zato što je interes naš da se vrati zaista povjerenje na jedan čestit, pošten način sa mladim ljudima, ljudima koji nemaju iza sebe nekih opterećenja, tako da mislim da mi u narednom periodu sigurno ćemo pokazati da kao stranka možemo napraviti jedan zaokret.